tutorial ću vam pokazati kako da uporedite dve grafičke. Idite na sajt www.hwkcompare.com. Naravno stavit ću link u deskripciji ovog klipa. Onda sad na primjer stavite neku grafičku GTS 450 da uporedimo sa na primjer GeForce HD 6570 1 GB. Sad ne nađemo. Evo je. Evo. Sad idete na Compare. Evo, znači tu ću vam pokazati koliko koja troši i koja je bolja. I to bi bilo sve za danas. I ako vas je klip svidao, subscribe i lajkujte. Do sljedećeg videa.